dvije glave, našla je dječje, ne znam. I onda samo kad klinicu neću da okrenu. Tu mapu na ovoj stolici. Vladimiru, Faberu, predstavnicima sportsko ribolovu. Za tri testiranje jamstva za svako dijete koje su formalne i koje su inače namijenjene djeci. Također brinemo o što je to bilo dogovoreno i u zamjenu za otvorenje centra sat vremena. I would like to thank all of you for coming here, the Ministry of Labor, Family and Social Welfare, the Ministry of Education, our UNICEF ambassador, thank you all, and also children and their family. Ustupili nam naše prostore koje smo mi uredili i da je to za dobrobit cijele zajednice. I naravno da smo sretni, ponosni, zadovoljni, ne možda toliko ko vi jer je vama ipak to naj radosniji trenutak, ali smo sretni i ponosni da možemo napraviti nešto najbolje što čovjek u životu napravi, a to je da učini dobro djelo djeci. Uređenje i integraciju usluga za djecu kako bismo im osigurali jednake mogućnosti i sigurno i sretno djetinjstvo. Ako ih ne znađem, za 50 minuta idem dobro. Eto, super!